Ljekovito bilje kao takvo ne spominju se u Bibliji jer je liječenje biljkama bilo zabranjeno židovima. Zbog toga se ni sam način liječenja ljekovitim biljem ne navodi učestalo. Ali se ipak spominje nekoliko biljaka koje botaničari svrstavaju među ljekovito bilje. Tako se spominju bijeli peljin, divlja povijuša, jedna vrsta kukute, a mandragora se spominje na dva mjesta u Bibliji, kao mandragora i kao ljubavčica. Stručnjaci ipak sumnjaju je li hebrejska riječ dudaim pravilno prevedena riječju mandragora. U prvom slučaju čini se da nije, jer mandragora nije rasla u Mezopotamiji gdje su živjeli Jakov, Lea i Rahela, a u pjesmi na pjesmama ubraja se među mirisne bilje. Ali mandragora, piše Hrabačić, nije miomirisna biljka.